Događaj na zemlji će se događati jedan za drugim, a da zemlja neće pomoći jedna drugoj. Slušate o ratovima, a da ne znate zašto. Vidjet ćete kako se nacije bore protiv nacija, a moćnici koji osjećaju žeđ za sukobom, vodit će ih prema trećem, svjetskom. Djeca će gladovati, voda će napadati zemlju, iznenaditi ih. 8. grujna 2023. poruka gospodina našega Isusa Krista, vidjelici Luzde Marija de Bonilla. Moja ljubljena djeco, primite moju ljubav. Vi ste moja djeca i ja vas štitim da ne padnete u zlo. Vi nastavljate putem propasti, usvajate svaki grijeh kao dio svakodnevnog života. Prije su me tretirali s poštovanjem i svetim strahom, ali danas sam postao predmet izrugivanja i moj se zakon neprestano odguruje od ljudskih stvorenja. Nazivaju ono što je nemoralno dobrim, a kušaju ono što je grešno. Prekršili su moj zakon, došli su se klanjati boganskim bogovima. Ova generacija se suočava sa mnom bez da ima na umu, ja sam njihov bog. Vrijeđaju me i razmišljaju da tako duhovno nazaduju, voleći puzati po zemlji kao zmije. Ja o vladarima koji predaju svoje zemlje u ruke zloga. Na njih će pasti težina pravde, slušati o ratovima. Moja djeca će gladovati, zemlja će se tresti od potresa. Ljubljena djeco, oni će vam se rugati koji ne vjeruju, jer vi vjerujete i čuvate vjeru u moju riječ, ali ne bojte se. Ne patite zbog toga, prinesi mi sve boli i žalosti, težini svog križa nosio sam za vas ono što danas trpite. Ljubljena djeco, ljudsko stvorenje odbija moje pozive da se pripremi, žao mi ih je. U tami neće znati kako djelovati. Molite, djeco moja, molite, zemlja se nastavlja snažno tresti. Molite za Francusku, njenog predsjednika. Molite za Meksiko. Držite se u molitvi i djelu. Budite uvijek puni ljubavi. Bratski, čini dobro. Opraštaj. Vi ste djeca mog milosrđa. Ljubljena djeco mog srca, volim te žarko i štitim te u svakom trenutku ako mi to dopustiš. Vjetar jače puše i donosi patnje. Neka od moja djeca posjeduju srca od kamena. Moja se djeca prepoznaju po ljubavi. Pozivam vas, održi svoju vjeru visokom. Događaj na zemlji će se događati jedan za drugim. Pozorenje je bliže. Vidi sebe onakim kakav jesi. Popravi se i obrati. Djeco, volim vas, sve vas blagoslivljam, tvoj Isus. Obzirom da je riječ o privatnoj objavi, niste duži vjerovati. Ova vidjelica dolazi iz Argentine, poznata je po stigmama.